godina se baš dobro izaranžirala, ha? Svugdje si bio. Bio sam u Americi, svirao sam u Carnegie Hallu. E, zamisli to! Osim što sam nastupao tamo kao pijanist, nastupao sam i kao kompozitor. Znači, hrvatski skladatelj u Carnegie Hallu. Hrvatski skladatelj u Carnegie Hallu koji je imao praizvedbu svoje Dunavske rapsodije sa orkestrom. Ta-na-na-na! Ta-na-na-na! A onda iz Carnegie Halla ravno u kinu. Onda iz Carnegie ravno u kinu sa svojim trijom Ekspresto, sa Bornom Šercarom, udaraljkašem i Kristinom Bjelopavlović, pijanisticom. U tri tjedna smo prešli 11.000 km i održali 11 koncerata. Pa i to isto bilo onako stvarno za... Prodali preko 10.000 karata. Ja mislim, ako ti sljedeća godina bude upala tako dobra kao ova, ti ćeš biti presretan. Jedna od poruka koju ja uvijek i stalno pokušavam slati u javnost, a to je da u životu stalno treba biti pozitivan. Pa baš je to lijepa poruka i za ovo božićno vrijeme. I sad što gotovo, ha? Gotovi smo i sad ćemo staviti to na neki bor da vidimo kako izgleda. Idemo to staviti na bor u samo bor. Stiže nam vrijeme i darivanja i posebnog raspoloženja.